Pozdrav poštovani gledatelji Arena Sport televizije u našoj 28. emisiji Hrvatska košarka iz pete sezone u kojoj kročimo proljetnim motivima. Hrvatska košarkaška liga naša je centralna tema, Liga za prvaka i Liga za ostanak, a ugostit ćemo i Krešimira Radovčića koji zaista u zadnje vrijeme igra fenomenalno i pljeni svojom osobitom energijom. Bavimo se i ostalim aktualnostima, završnica Alpe Adria Kupa, pa onda seminari i lijepa atraktivna košarkaška događanja vezana uz Hrvatski košarkaški savez. Pokušavamo što više donijeti priče o mladima, pa tako i o Košarkaškoj akademiji Mrav, o njihovim sjajnim predkadetima, o još mlađim kategorijama. Sve to ubacit ćemo u naših 25 minuta, a u cijelu priču zakoračiti sa razgovorom sa Krešimirom Radovčićem koji sjajno igra za Cibonu. Ono sezona teče ono, kako smo se na početku ono, stavili neke ciljeve pred nas. Ok, svaka je mlada ekipa, imamo uspona i padova. Imali smo na početku, stvarno smo ušli super u sezonu, međutim u 12. mjesecu gdje se nam stavio pad i možda nam je trebala neka promjena. I eto, desilo se promjena s trenera, došao je Gašper u Korn. I evo, za sad smo s njim napravili niz, ono, stvarno super, osvojili smo kup, ABA ligu smo osigurali, ajmo reći ostanak sigurni već 5-6 kola prije kraja, tako da za sad sve super ide. Pamtim Zabok i Šibenik, ali mi se čini da ovdje pokazujete neku najveću razinu energije. Je li to do godina? Pa može biti do toga, je Cibona jedna posebna, samo reći, strast i ono, poseban osjećaj biti u ovoj dvorani, odigrati za takav veliki klub i sa suigračima koji su svi mladi, ambiciozni i željni ti dosta dokazivanja, tako da zadovoljan sam sa svojim predstavama u drugoj godini. Evo. Prije par dana igrali ste protiv ekipe iz Eurolige i zaista je energija bila posebna. Vjerujem da ste zapravo prvi puta osjetili da ljudi u Zagrebu vole košarku. Pa je, dva puta su nam stvarno bile pune dvorane, to je protiv Partizana i Zvezde. Ljudi stvarno osjete kada je prava atmosfera i kada se još pogodi dobar rezultat, tako da mislim da Zagreb osjeća košarku, samo je treba malo probuditi. Dobro, ajmo malo o činjenici da ste imali niz, veliki niz pobjeda. Nas prije svega zanima kako bi to moglo biti u Hrvatskom košarkaškom prvenstvu. Zapravo već nakon ove naše emisije ide i utakmica u Zadru. Zadar Cibona, to je uvijek velika priča. Pa da, mislim imamo puno utakmica, stvarno ne možemo ništa računati unaprijed. Evo, jedna po jedna utakmica pa dokle doguramo. Tako smo išli i kad je bio i kup. Ona je rekao nemojte preskakati, nemojte oma biti glavama u finalu ili oma tamo u utakmici ABA lige, nego idemo jedno po jedno ono što je ispred nas, odradimo kako treba i samo tako možemo napredovati ispred svoje greške. Kako ste osjetili prvi trofej onaj u Rijeci? Čudo, stvarno je bilo ono, lijepi osjećaj da uzmeš tako nešto. Meni je osnovno prvi put karijera sam osvojio nešto značajnije više i pogotovo sa Cibonom koja nije dugo godina, evo, mislim 9 da je bilo godina, nismo osvojili naslov tako da još značajnije trofej. Dobro, trener je prije par dana govorio, a nekako i mi provlačimo kroz prenose, nije vam lako u krajnjoj liniji zbog toga što nedostaje treninga. U kojem smislu nedostaje trening da bi ta razina automatizama bila viših priča? Pa sigurno je, zato što smo, možemo reći sa Vladom, smo radili 4-5 mjeseci skupa, navikli smo na jedan njegov dio treninga i trenažnog procesa. U međuvremenu došla je ta promjena i kao svako normalna druga promjena treba se naviknuti i prilagoditi na to. A mi smo kad došao Gašper imali 14-15 utakmica u mjesec dana, tako da je to stvarno suludi ritam u jednom trenu, ali ono, morali smo se brzo adaptirati i povezati maksimalno što je moguće više i ko ekipa i ko tim i na kraju je ispalo najbolje da moguće za nas. Igrate lijepo i brzo, defanzivno isto tako uglavnom stižete sve, možda imate mali problem na tom kratkom rolu, u pick and rollu sa centrima koji to znaju dobro igrati? Pa je, stvarno trener je, kažem vam, promijenio neke stvari u vezi tih pick and rollova, jer primijetio koje su nam bile greške u tom 12. mjesecu gdje smo radili, ono, gdje smo, moramo reći, možda i gubili te neke utakmice koje nismo trebali gubiti i eto, tako malo u hodu je mijenjao i evo, ispalo je stvarno super. Ajmo još malo o vašoj silnoj energiji, zaista je posebna i uspijete ju na plastičan način prebaciti na ekipu? Pa je, sam po sebi sam, ono, ajmo reći, malo dodatno agresivan i nastrojen. E, da, i jednostavno to nastavim prinijeti na ekipu, zato što ako oni vide da ja grizem, tako će se prinijeti na ostale, onda će ostali četiri na terenu uz mene grizi, tako da sam ja, ajmo reći, taj motor, volim biti ovaj motor da podupljem svoje suigrače i bilo dobro, bilo loše, stvarno, ono, mislim da kada sve od sebe dati, niko nakon toga ne može progovoriti nakon utakmice.
Nevjerojatna je povezanost Šibenika i Cibone. Na neki način mi smo i na trgu najvećega košarkaša. Šibenka i Cibona, ajmo zapravo tu relaciju, evo sada je tu s vama i Toni Nakić koji se također strašno podigao. Je, stvarno to je neka poveznica, kad sam dolazio, oma sam rekla da ono, Šibenka za, Cibona za nas, Šibenčane predstavlja, ono, je pojam, prvo ne, ona, Dražena, on je njegov put, znamo svi kako njegov put išao iz Šibenika u Cibonu, tako je nama, nama Šibenčana Cibona je skala više i svakako, ajmo reći, pozornica za pokazati se da odakle dolazimo i prezentirati grad, kao grad Šibenik ujedno i Zagreb i Cibonu ujedno. Ajmo još relaciju rezultata, ajmo početi baš od vašega Šibenika i Lige za ostanak u teškoj situaciji, kako to gleda? Pa je, a iskreno pratim ih dosta jer to je moj klub, ali iskreno nisu imali ni sreće puno, imali su dosta ozlijeđeni, znam kad smo mi igrali s njima i bilo ih je 6 u rosteru i 4 ozlijeđena koje nisu niti ulazila, tako da stvarno nisu imali sreće, ali to su momci mladi, evo sa Bašićem i sad su doveli, mislim, Sinoveca, Stefana i doveli su Amerikanca, tako da mislim da će oni osigurati ostanak, ali realno nisu ni imali sreće, izgubili su jedno 4 ili 5 utakmica na poen za ostatka, tako da ono, i pratim, naravno kad dođem kući, ako oni igraju kući neke utakmice, rado odem pogledat, to mi je stvarno gušti i volim svoj klub. Vaša bitka za naslov prvaka, možete li skinuti Zadar? Pretpostavljam da mediji manje više misle da su to jednake mogućnosti. Jeste li se vi napunili samopouzdanje da zaista mislite da su vaše mogućnosti možda 2-3-7% više? Pa sigurno jesmo, kad imaš dobar niz pobjeda i kad smo stvorili neko, ajmo reći, kemizmu između sebe, tako da mislim normalno da je kad si u nekom dobrom nizu da je normalno lakše da je pobijeti tako protivnika. Sigurno Zadar je kvalitetna ekipa i oni su branitelji naslova, tako da neće njima ni nama biti lako. No, šanse su realno 50-50, a uz to imate još i CD Vitu koja je stvarno super igra protiv Baligaša i Split koji se stvarno dobro nosi sa svima, iako i oni nemaju baš sreće, ali eto. Kako vam igrati protiv Mavre i Junakovića, budući da prinos ide nakon ove naše priče? Pa zanimljivo vrlo, to su, no, ajmo reći, dvoboji stvarno koji su napeti, ipak su oni igrači Zadar, ja sam u Ciboni, tako da uvijek se osjeti, ajmo reći, derbi atmosfera kad se igraju normalno, ko što žele oni dobiti, što želim ja prije svega, tako da, eto, uglavnom zanimljivo. O reprezentaciji nije zabranjeno sanjati, ajmo nešto o reprezentaciji. Vi ste bili zapravo već dio na pripremama, sigurno želite to ponovno napraviti. Pa je, bio sam kod Veljka, prvi put kad se išlo u Las Vegas i ta cijela 2 mjeseca kad smo bili u ljetnoj ligi na turniru u Kini. Bio sam ovdje kad je bio prvi prozor pod Veljka Mrša, ali nisam izborio u 12. Naproti, meni je uvijek drago kad me izborni zove. I tako da uvijek da me sad i Damir Mulamerović zove, naravno da ću odazvat, nema tu uopće problema jer reprezentacija je nešto više od da. Svega. Generalno za sami kraj, kako vam je u Zagrebu? Dobra ste ekipa, vidim da ste stalno zapravo na okupu, ta kemija se osjeti, ta određena razina mladosti, plus Novačić. Pa je, stvarno smo, stvarno se dosta družimo ovako van terena, uvijek neke kave u pitanju, ručkovi, večere, stvarno smo ono kompaktibilni što se kaže, jer smo više manje isto godište i razumijemo se, dosta su na situacija, ono, i priče i teme su na zajedničke, tako da ne može se reći da smo samo ekipa na terenu, nego ono, stvarno izvan je ta kemija dosta bitna i mislim da nas to čak najviše i povezuje. Da, sa terenom. Plus ono završno, ono što sam zapravo i otvorio na samom početku, adaptacija trajala je određeno vrijeme, trebalo je ipak proći je. Vrijeme da steknete i sasvim 100% sigurnost? Pa je, sigurno, na početku nije bilo lako, znao sam kako sam situaciji tu došao i moje bilo samo da treniram, da se izborim i da će, ja sam bio svjestan svoje i uloge na početku, sve jednostavno desilo se prošle godine neke ozljede i skočio sam dobio sam priliku da dokažem šta i pokažem šta mogu i jednostavno mislim da sam to radio na najbolji način, kako za sebe, tako i za klub i evo, tako da mislim da se dan danas i vraća to sve, tako da super, da sad ja sam zadovoljan stvarno, a šta će biti dalje vidjet ćemo. Pred nama je, poštovani gledatelji, treće kolo hrvatskog košarkaškog prvenstva, Lige za prvaka i Lige za ostanak. Centralna utakmica, već rekao smo u najavi, ona je između Zadra i Cibone u petak. Međutim, bit će interesantno i u Ligi za ostanak donosimo sve ono što donosi ovaj vikend. U prvome kolu Lige za prvaka iznenađenja nije bilo. Cibona je pobijedila Goricu 74-69, iako su gosti prijetili dosta dugo. Zadar jako uvjerljiv protiv Zaboka, čak i tih 15 poena viška, 91-76 i premali omjer s obzirom na kvalitetu Zadra u prvom dijelu. A Split je porazio Crviti junior sa 74-64. Evo što nas čeka ovoga petka. Zabok i Crvita junior igraju u 18 sati, u isto vrijeme kreću Gorica i Split.
A u 19 počinje veliki derbi između Zadra i Cibone uz prijenos u programu Arena Sport televizije. Za sada Zadar, Cibona i Split imaju 18-5, Crvita junior 17 pobjede i 6 poraza, tu su još naravno Gorica i Zabok. Gorica ima 3 pobjede viška u odnosu na Zagorce. U ligi za ostanak velika i vrijedna pobjeda Šibenke protiv Alkara 80-58. U gostima Šibenka se pojačava, došao je Sinovec, došao je Amerikanac i Šibenka se svakako želi obraniti, ostati u društvu najboljih. Adria Očko lijevo bolja od Sonic Punta Mika sa 10 koša viška. Furnir uvjerljiv i dalje protiv vrijednosnica, pobjeda u Dubrovi domaćega sastava 83-74. U 18 sati kreću Sonic Punta Mika i Šibenka u susretu drugoga kola. U subotu igraju Adria Očko lijevo i Furnir u 19 sati, a nedjelja donosi još i ogled vrijednosnica Osijek i Alkara u 19.30. Na tablici Adria Oljč-Krljevo uvjerljiva, igraće sasvim sigurno u play-offu. Furnir ima 8-15, Šibenka i Alkar 7 pobjeda i 16 poraza. Vrijednosnice su sada pretposljednje s omjerom 6-17, a Sonic Punta Mika na posljednjem mjestu 5 pobjeda, 18 poraza. U skoro svakoj emisiji, a nekako pogotovo u ovoj, želimo govoriti o mladim košarkašima i o košarkašicama, pa smo popratili okupljanja u Otočcu i u Ivanić-Gradu, okupljanja mladih hrvatskih košarkaških reprezentacija. A kako je gost Dražen Orešković, govorit ćemo i o još nekim detaljima vezanim uz njegov posao, a to je Hrvatsko košarkaško prvenstvo, Liga za prvaka i Liga za ostanak, te svakako i završnica Alpe Adria Kupa. Levice su organizirali u Slovačkoj prekrasan turnir, 4 ekipe, završnica Alpe Adria Kupa. Na kraju imali smo dva naša predstavnika, odnosno u trenerskom obliku, Dinu Repešu i Aramisa Naglića, koji jedan vodi Beč, drugi vodi Pardubice. Klub koji, Levice koji ulaže dosta u svoje, ajde mogu reći taj dio organizacijski, taj dio vezano za slovačke igrače. Krasna atmosfera, 2000 ljudi, u dvorani 2200. Oba dana stvarno predivno i stvarno jedan detalj koji se izvlači iz tog svega je da su pozitivni dojmovi sa svih strana, bez obzira da li su dobili, izgubili, krasna dva dana u Slovačkoj. Ne zatvaramo oči pred činjenicom da hrvatski klubovi nisu uspjeli u tome natjecanju doći baš do tih razina koje smo na neki način i priželjkivali. Gorica, Škrljevo, Šibenka, što napraviti da oni budu konkurentni u budućnosti ili bilo koji drugi klub? Definitivno otvara se prema europskim natjecanjima i prema Europi, jer to nam je bila jedna od vidjela gdje jesmo, gdje nismo. I trebamo stvarno imati na pameti da države kao što su Austrija, Slovačka, Češka, Poljska, Slovenija, u krajnjem slučaju danas sutra Mađarska, jesu zemlje koje ulažu jako puno. Igraju košarku, pokazuju se, imaju taj nivo, međutim, nažalost, kod nas uvriježeno ipak da te zemlje su puno lošije od nas. Međutim, financijski gledajući, to su zemlje koje jako dobro stoje, koje dosta ulažu u sport i pokazuju im se ti rezultati. Mislim da je ove godine to nam dobro bio pokazatelj da ipak trebamo malo, kažemo, okrenuti se prema toj strani gdje ljudi stvarno tu košarku igraju i gdje uživaju u njoj. Ajmo pričati o onome što je jako važno, a to je mladost, uz sve probleme koje su velike u financijskom smislu. Kako je to bilo na nekim destinacijama ovih dana? Pa bilo je prije svega, bilo je odlično iz razloga u samom Otočcu pod paskom trenerice Tatjane Jacović. Imali smo u 16 reprezentaciju djevojčica na jedan širi popis gdje je sjajna bila, kažem, uvertira u nešto što će nam slijediti kasnije, to su evropska prvenstva i natjecanje mlađih dobnih kategorija, gdje je trenerica imala jedno predavanje za sve trenere, oblik treninga na koji ona radi za razvoj tranzicije i razvoj brzog nekog napada i napadačke tehnike, kako to izgleda u ženskoj košarci, tako da HKS jako puno energije i ulažu u krajnjem slučaju u ravnopravnost spolova i u tom detalju gdje su i ženska košarka nam je jako, jako bitna.
Momci? Dečki su bili pod paskom trenera Rajka Vidakovića u Ivanišgradu u sjajnim uvjetima, gdje je u 15 generacija pokazala strašno puno i u krajnjem slučaju identičan model, ali oni su govorili o defanzivnom dijelu, kako se to rješava 1-1, pa do skroz situacija 5-5. Tako da je jedna krasna stavka koju se mogu vidjeti na našoj platformi, na našim stranicama Hrvatskog košarkaškog saveza. I to je nešto što ćemo mi sigurno gurati u budućnosti, da takve stvari budu reprezentne za sve trenere u cijeloj Hrvatskoj. Budući da ste povjerenik natjecanja za sami kraj, malo o Ligi za prvaka i Ligi za ostanak, bit će sasvim sigurno strašno interesantno natjecanje, međutim problemi se nižu, nije lagano pronaći termine niti iz našega kuta. Moramo progovoriti par riječi o tome jer bila i korona i zaista ovoga trenutka nije lako pronaći termine, nije lako ni klubovima trenirati i igrati. Je, jako puno, posebno situacija gdje imate četiri dupla kola unutar Lige 10. I ono što nas veseli u tome svemu je ta neizvjesnost. Gdje imamo i u Ligu za prvaka i Ligu za ostanak imamo 4 do 5 klubova, od njih 6, što su stvarno u, ono, što bi se reklo, u bod razlike. I prvenstvo je nikad neizvjesnije. Taj dio je stvarno lijep. Ono što se može, evo kažem, mi smo svjedoci koji smo unutra cijelo vrijeme, da strašno veliki su problemi sa terminima, strašno veliki problemi sa zaostalim utakmicama koje nas hvataju i jednostavno narušavaju neki normalan tijek i raspored i dogovori, televizija, klubovi, savez. Strašno puno komunikacije imamo i susrećemo se sa velikim problemima, ali evo, za sad, hvala Bogu, uspijemo sve to rješavati u korist svih. A ono što je najbitnije, košarka. I još malo o mladosti. Košarkaška akademija Mrav radi dobar posao i to uglavnom volonterski. Zaista treba cijeniti taj rad. Predkadeti su prvi u Hrvatskoj ovoga trenutka, a nudimo i razmišljanja onih najmlađih u nekoj takozvanoj baby kategoriji. Svakako pogledajte sljedeću reportažu, vjerujem da će biti jako interesantno. Košarkaška akademija Mrav ima 7 pobjeda u 7 utakmica i trenutačno dijeli prvu poziciju u jedinstvenoj predkadetskoj ligi s mladićima iz Zadra. Cibona tako ima 2, Crvita junior i Medveščak 3, a Split 4 poraza u natjecanju u kojem sudjeluje 12 klubova. To je 2007. godište. Dokaz kako se u Mravu zaista radi sjajno. Volonterski u potpunosti i bilo bi izvrsno kad bi sponzori i cjelokupno društvo prepoznali ovakve projekte koji donose višestruku korist. Bili smo u Novom Zagrebu i osjetili entuzijazam, dobro raspoloženje koje se oslikava i u rezultatu na tablici, što nije presudno za ovu priču. Do sada imamo sve pobjede, na dobrom smo putu da idemo ka najboljem rezultatu i evo, radimo s djecom, trudimo se, ulažemo maksimum. I ako netko želi, ako je zainteresiran i ima dijete od 16 godina i mlađe, može se pridružiti našoj ekipi i evo, sve informacije ima na našoj web stranici. Danas smo bili domaćini, otvorili smo turnir kao domaćini ovdje. Drago nam je da su došle ekipe iz Osijeka i grafičara. Cibona tu kao zagrebačka ekipa je četvrta ekipa na turniru. Danas smo bili dobri domaćini, da će gosti biti zadovoljni sa evo, i našim uvjetima, da im se malo pokažemo kakve uvjeti imamo. Turnir smo otvorili naš domaći sa pobjedom i nadamo se sutra ćemo nastaviti u tom ritmu. A igrali smo protiv KK Vrednosnica, Osijek. Igrali smo dobro i još uvijek radimo naporno kako bi još poboljšali našu obranu i napad te kretanje. Pa ja mislim da smo dobro otvorili utakmicu, da smo ispoštovali što smo se govorili s trenerom i da smo onda malo posustali, te su se oni malo vratili, ohrabrili, ali da smo u drugom poluvremenu opet stisli i zasluženo pobjedili. U Košarkaškoj akademiji Mrav zabavljaju se i treniraju i puno mlađi klinci. Super je bilo kad smo pobjedili, a sutra misli da ćemo isto pobjediti i dođite trenirati za Mrave. Dođite trenirati za Mrave i hvala što smo pobjedili. I još smo pobjedili domaće.
I onda smo mi najbolji košarkaši. Informacija i roditeljima kako u Mravu djeluju i baby škole Žurko i Sporko za djecu od 2 do 6 godina. Cijela priča koja traje tek 2 godine nije klasični reklamni pano, već zaista dobro utemeljeni program koji već donosi rezultate u predkadetskoj ligi. Izađu li u budućnosti 2-3 dobra profesionalca igrača, bit će naravno odlično, ali generalno u sportskom i socijalnom smislu Mravi iz Novog Zagreba su sjajna pozivnica i odlično mjesto za djecu koje se žele baviti košarkom. Kao i svakoga tjedna pratimo sve relevantne događaje vezane uz hrvatsko košarkaško prvenstvo djevojaka, pa tako i ovoga puta donosi cijelu priču Ivan Stipčić. Odigrano je i 20. kolo premijer ženske lige. Većih iznenađenja nije bilo, najuzbudljivije je bilo u splitskom gradskom derbiju. Košarkaška akademija Žana Lelas na Gripama je u završnim minutama preokrenula utakmicu protiv Splita i pokazala da u ovom trenutku ima primat u gradu. Najuvjerljiviju pobjedu upisao je branitelj naslova Raguza. Mursu su Dubrovčanke ispratile s čak 54 poena razlike. Bila im je to najuvjerljivija pobjeda sezone. Kao raritet s ove utakmice treba istaknuti da su Osjećanke nastupile sa samo 6 igračica. Merveščak je bez većih poteškoća svladao FSV i zadržao priključak s vrhom. Šibenčanke su slavile kod Zagreba, s tim da su sve riješile već nakon prvog poluvremena kada je bilo 26 razlike. Briljirala je Amerikanka u redovima gošći Imani Tilford s 27 poena i 11 asistencija. Trešnjevka je uvjerljivo pobjedila u Slavonskom Brodu. Domaćinu nije pomoglo ni 26 poena i 15 skokova Shanice Johnson. Utakmica između Pule Moviter i Plamen Požega je odgođena zbog pojave koronavirusa u redovima Požežanki. MVP kola je Shanice Johnson iz Broda na Savi. Imala je punu minutažu i to iskoristila za 26 poena uz 50% šuta. Amerikanka je imala i čak 15 skokova te valorizaciju učinka 32. Na vrhu su Raguza i Trešnjevka sa 17 pobjeda i 3 poraza. Slijede Plamen Požega sa 16-3 i utakmica manje, te Merveščak sa 16-4. Pozitivan omjer pobjeda i poraza ima još i Košarkaška akademija Žana Lelas. Šesto mjesto drži Zagreb s 9 pobjeda. Po 7 imaju FSV i Šibenik, Riječanke uz utakmicu manje. Onda dolaze Pula Moviter i Brod na Savi, s tim da Puljanke moraju nadoknaditi još čak 2 utakmice. Split je predzadnji s 4 trijumfa, a Mursa zadnja sa samo 2. Do kraja osnovnog dijela natjecanja, a prije doigravanja, ostala su još samo 2 kola. U 21. se u subotnjim susretima sastaju Raguza i Brod na Savi, te Šibenik i Trešnjevka. U nedjelju Kaželu dočekuje Pulu, FSV je domaćin Splitu, Plamen Požega igra protiv Zagreba, a Merveščak gostuje kod Murse. Poštovani gledatelji, 28. emisija Hrvatska košarka uokvirena je kompozicijski profesionalcima i onima, dakle, dječacima i djevojčicama koji bi to željeli postati, a ako i ne postanu, bave se sportom, bave se košarkom i vjerujem da to već jest prvi pravi preduvjet da na neki način uspiju u životu. Ovoga tjedna bit će jako interesantno, već večeras utakmica između Zadra i Cibone, u utorak pak Split protiv Zadra, sve to u programu Arena Sport televizije. Naš sljedeći sastanak je za tjedan dana, vidimo se, a do tada svakako pratite nas i na društvenim mrežama. Lijepi pozdrav, ostanite dalje uz program Arena Sport televizije.